U Osijeku je nastavljeno suđenje braći Mamić i ostalima optuženima za izvlačenje 19 milijuna eura iz Dinama. Među svjedocima je i bivši vatreni Josip Šimunić. I danas su se mogle čuti nadrealne priče iz hrvatskog nogometnog svijeta. Bojan Uranjek ima detalje. Josip Šimunić, nekadašnji nogometaš Dinama i hrvatske reprezentacije, svjedočio je kako je svoj dolazak u Dinamo dogovorio sa Zdravkom Mamićem, kako su ugovorne obveze obje strane ispunile, te kako mu je sav novac plaćen na račun. I to ti je to što se tiče ti strane, da. Državno odvjetništvo zanimali su i financijski uvjeti tog odnosa, no Šimunić ih nije želio otkriti. Pa ja ne bi to rekao. Ne se ljutiti, ali mislim da je to je moja stvar. Ako vama to nije, ja ne bi to rekao. To bi isto bilo, nemojte se ljutiti, ako ja vas pitam koliko vi zarađate. To mi je malo nepristojno, ali nemojte se ljutiti. Ako je to u redu. O transferu nogometaša Damira Vugrinca iz Rijeke u Dinamo govorio je bivši čelnik Rijeke Marinko Koljanin, ispričavši i neugodnu zgodu sa Zdravkom Mamićem u loži svog kluba. Gdje on udario šefa poje, nije udario šefa obavještene službe Rijeke. Kad je čestitao meni, ja sam mu rekao da nije u redu da viče na šefa policije, nije znao da je to on, nije ni ovaj, opalio ga je. A nakon utakmice najavio Koljaninu i za njega neugodan događaj. Zaprijetio odmah posle utakmice meni da će uzeti Vugrinca i to je napravio. Svoja iskustva s Mamićem i Dinamom ispričao je i otac nogometaša Ante Ćorića, koji je za svog tada još maloljetnog sina potpisao, kaže, loše ugovore. I sve smo potpisali na engleskom, što se tiče ti. Na engleskom. Na engleskom? Da. Pa znam engleskom? Nemam pojma, ne znam reći ni dobar dan. Ćorić je ispričao i kako mu je Mario Mamić jednom prilikom dao 30.000 eura, a kada ih je htio vratiti, poručio mu da će to zaraditi Ante. Ćorić je rekao kako nije pregovarao o transfernom obeštećenju, a nakon što mu je na ročištu predočen niz dokumenata koje je potpisao, te postavljeno pitanje o 500.000 eura uplaćenih na njegov račun u BiH, kazao je da više ne može svjedočiti. Nisam sposoban da razgovaram o tome. Ne osjećam se dobro i nisam više sposoban za odgovarati. Pa je ročište prekinuto, a Ćorić će ponovno biti pozvan kako bi nastavio svjedočenje. Sudsko vijeće danas je i odbilo prijedlog Zdravka Mamića da se ovaj postupak nakon pokrenute istrage USKOK-a protiv predsjednika Županijskog suda u Osijeku Zvonka Vrbana prebaci na neki drugi sud, pa se suđenje iskazima novih svjedoka nastavlja sutra.